Želite li vi, draga braćo i sestre, biti dionici od tajstva Isusova uzašašća? Želio bih vas podsjetiti kako sveti Luka dok opisuje Isusovo uzašašće, kako smo čuli u današnjem prvom čitanju, kaže najprije da je on bio uznesen, a onda na kraju, kad je dao svojim učenicima naputak i poslanje da idu po svem svijetu propovijedati evanđelje, kaže sveti Luka da je bio uzdignut, uznesen, uzdignut. Kakvo li je to otajstvo? Krenimo od našeg svakodnevnog iskustva. Uvijek me obraduje vidjeti malo dijete tek prohodalo, ili je već dobro prohodalo, kako od vremena do vremena pruža ruke majci i kaže: mama, digni me. Već malo dijete ima negdje upisano u neki svoj ljudski kod. Ha, a božanski je očito, nije ga ono dijete, nismo ga mi upisali. Da želi biti ne bilo gdje, nisko, nego želi biti u majčinim rukama, uzdignuto u majčine ruke. Ali vi odmah slutite, nisu u pitanju majčine ruke, nego zapravo majčino srce. Jer kad je uzdignuto dijete u ruke majčine, onda je pri srcu, a pri srcu se osjeća točno, na pravom mjestu, već malo dijete. Ali kad krenete dalje u životu, možete nabrajati koliko je situacija naših ljudskih u kojima mi želimo biti uzdignuti. Imate neke koji su slabog znanja, hoće u škole ove ili one vrste da steknu znanje, jer kroz znanje su uzdignuti nekamo. Do kuda su uzdignuti? Do nekamo. Imate one koji su bolesni, žele ozdraviti, žele biti dignuti iz tog stanja bolesti u stanje zdravlja. Imate one koji su siromašni, žele opet biti uzdignuti, ne biti jednostavno porobljeni tim svojim stanjem. I tako bismo mogli nabrajati jako puno. Ali ono najsnažnije što je upisano u nas, mi bismo željeli svi biti uzdignuti iz onoga stanja koje nazivamo smrt. A to upravo mi ne možemo učiniti. Sve ovo drugo što sam nabrajao, možemo nešto učiniti, pridonosimo. Ali ovome da mi budemo uzdignuti, da budemo uzneseni iz stanja one najdublje naše poniženosti, najdubljeg našega stanja nemoći u stanje života, e tu mi ne možemo ništa. I tu vam dolazi naš gospodin Isus. Dolazi zapravo Božji naum o nama, gdje Bog nije tek upisao u nas da mi želimo biti uzdignuti, uzdignuće, nego je za nas to i omogućio. I ovih dana čuli ste kako se natječu pojedine vele sile da bi u svemir poslale po mogućnosti do mjeseca, do Marsa ili možda još dalje svoje one rakete ili svoja druga svemirska plovila. Želimo mi i osobno biti izdignuti, ali i kao čovječanstvo. I minuli dana čuli ste kako su protestirali neki protiv Kineza, jer su poslali u svemir neke rakete koje nisu mogle biti upravljane dovoljno dobro i opasnost je bila da se raspadnu i nad nekim dijelom koji je nastanjen
možda čak nanesu nevolje mnogim ljudima. Sreća, pali ostaci umore. Želi čovjek doseći svemirska prostranstva i neprestano negdje neko natjecanje, neku želju pokazuje kroz natjecanje, idemo gore, ajmo više, ajmo dalje. Rekao gospodin Isus može nešto učiniti za nas kao Božji naum o nama. Je li on odozdo išao gore? Obrnuto. On je odozgo iz vječnog zajedništva Božjeg života sišao k nama. Sveti Pavao će tumačiti u jednoj svojoj poslanici da onaj koji siđe, taj i uziđe. Ali taj, molim vas, siđe i uziđe nije spacijalni pojam, nije prostorni pojam, nego ima daleko neke dimenzije druge. Već smo spomenuli, uzići, biti dignut, nije samo pitanje da budem od zemlje malo više, metar dva, nego da dođem u neko stanje koje meni pripada, po kome mi pripada, ne po meni, nego po Bogu. To znači, on, Isus Krist, spustio se u najdublje dubine našeg postojanja, sve do usmrt. Taj dinamizam je pokrenuo, sići što dublje. A ljubav vam je, molim vas, taj silazak najdublje, gdje netko cijeloga sebe poklanja, daruje za drugoga, i kroz taj silazak, kroz to spuštanje njegovo, događa se uzdignuće najviše. Mi danas obnavljamo to otajstvo Isusovo. Ne naše počesto sebično, da želimo samo biti pod svaku cijenu izdignuti, nego i način, put kojim je Bog to ostvario. Odsjećamo se na to. Ako želimo uzdignuće, svatko od nas osobno, ako želimo uzašašće, obiteljski i zajednički, očito je da se to najbolje može ostvariti baš Isusovim, božanskim putom. Da poželimo svatko osobno i zajednički spustiti se do onih dubina do kojih se spuštamo svojom poniznošću koja živi za drugoga, svojom ljubavlju. Poput Isusa, poput Boga. I onda zapravo iskustvo uzdignuća već je počelo. Nebo, kraljevstvo nebesko o kojem govori Isus svojim učenicima, nije da organiziramo što bolje naše neke sustave. Hoćeš li obnoviti kraljevstvo sada? Isus kaže, nije moje, nije naše, nego očevo je. Očevim putem to ide, ne našim. I prihvatiti upravo očev put kao koncept, kao strategiju za svoje vlastito uzdignuće, to vam je veličanstveno. Ovih dana slušamo neke koji se natječu za određena javna politička mjesta, javne dužnosti. I neprestano je pitanje koliko je tko od tih kandidata spreman baš spustiti se. Do koga? Do svakog čovjeka kojemu je potrebna ova ili ona ljudska blizina, ova ili ona pomoć. Pa onda kroz sustave zajedničke, javne, baš izgrađivati tu spuštenost, prisutnost čovjeka, plemenitosti, na različitim razinama gdje se gubi čovjek, gdje postaje nemoćan, sve nemoćniji. To vam je to služenje koje je Isus Krist, koje je Bog u Isu Kristu ostvario i onaj tko s njime računa svakodnevno i u javnom životu, baš tako razmišlja i tako nastoji nastupati. Ajmo moliti danas da bude takvih u Hrvatskoj više, bit će nam ljepše. Želio bih samo još jedno. Čujemo kako je i sveti Luka u prvom čitanju, a i sveti Marko u evanđelju,
podsjetio nas da je Isus svoje uzdignuće povezao s poslanjem svojih učenika. Pa im onda kaže u evanđelju, pođite po svem svijetu i propovjedajte evanđelje svemu stvorenju. Dok se propovjeda evanđelje, radosna vijest o Isusovu silasku u najdublje ponore našeg postojanja u smrt, dotle se i navješta njegova pobjeda i njegovo uzdignuće. I kad netko povjeruje u to djelo Božje ostvareno u Isusu Kristu, on se svrstao već u taj svijet, da, u kojem se živi ponore našeg postojanja, ali ne da bih u njemu ostao, nego kao prolaz Pasha, kao prijelaz, to znači riječ Pesah, Pasha, hebrejska, koju je Isus prošao, Pashu. Dakle, prolaz kroz tamu u svjetlo, kroz nemoć u moć, kroz odbačenost u proslavu. To navještati, i kad povjeruju ljudi tome, već su se svrstali, već se Isusovo uzdignuće, Božje uzdignuće u nama događa. On je uzdignut u puninu, ne da bi bio daleko od nas, nego da bi na novi način bio blizu nama i s nama, i da bi pratio djelo njegovih učenika, djelo njegove crkve, navještanja evanđelja. A onda Isus kaže da će biti i znakovi koji prate to navještanje radosne vijesti, ali znakovi kod onih koji uzvjeruju. U ime moje izgonit će zloduhe. Zloduha prisutnih u nama i među nama, osjećate dobro, ima, toliko je. Ali nema onih koji ih izgone. Ne da bi odmah imali posebne obrede izgona zloduha, nego da bi svakodnevnom svojom molitvom, svojom vjernošću Isusu Kristu bili moćni, jaki, onako moćni kako tumači sveti Pavao Efežanima u današnjem drugom čitanju. On, moćan Isus, svemu podloženo pod noge, i onaj tko mu vjeruje, pa se s njime svakodnevno duboko povezuje, taj je moćno ukorijenjen u njega i zloduh je onemoćao. Tamo gdje nije Isus Krist prisutan, on istjeruje najtežega zloduha, zloduha koji želi usmrtiti, smrti. Tamo gdje nije Isus Krist dovoljno jak, nego plitko u nečijem životu. Naravno je da se još uvijek ne ostvaruje ona veličina našeg postojanja, ono uzdignuće koje on ostvario i koje Bog zamislio za nas. Novin će jezicima zboriti. Vi sudite kakvi su to jezici kojima se zbori danas u Hrvatskoj, osobito na javnoj razini. Jezici nerazumijevanja, jezici protivljenja, jezici mržnje, još bi mogli nabrajati. Ali ovi Isusovi jezici, novi jezici, to su jezici ili jezik razumijevanja. Razumijete kojega razumijevanja? Ljubavi. A onda zmije uzimati i sve dalje što Isus nabraja. Naravno da nije do kraja sve nabrojio. Ima toliko toga što je moćno u Isusovim učenicima, ali u vjernim Isusovim učenicima. I bila bi šteta da se mi ne svrstamo još snažnije među te moćne Isusove učenike, pa svjedočimo da je naš svijet i mi u njemu ne predan vlasti, nemoći, zla i smrti, nego u njegovim rukama, pobjednika nad smrću, jer smo
mi prepoznali ga takvoga, povjerovali mu i živimo od te njegove moći. On uzišao, on uzdignut, da i mi budemo uzdignuti. Početno već sada u crkvi njegovoj, po njegovoj prisutnosti na rašte načine, a u našem životu vjerničkom opet na svoj način. Gospodine Isuse, koji si uzašao na nebo da ostaneš s nama, molimo te danas da zaista budeš sa svakim pojedinim od nas, da budeš u nama i to da budeš moćan i po tebi moćnije naše obitelji i ova naša domovina. Neka tako bude. Amen.